Ured za pastoral mladih Splitsko-makarske nadbiskupije i studentski centar Split i ove godine organizirali su svetu misu za početak akademske godine i duhovnu obnovu za mlade. Treću godinu zaredom sportska dvorana studentskog doma Kampus u Splitu domaćin je mise za početak nove akademske godine i duhovne obnove za mlade. Ove godine od 23. do 25. listopada duhovnu obnovu predvodio je don Damir Stojić, studentski kapelan u Zagrebu. Večera sam krenuo sa porukom od Ivana Pavla II. Ne bojte se. Ne bojte se. Pa sam koristio jednu biblijsku sliku kako ona dva učenika su bježali prema Emosu jer su bili u strahu i izgubili su nadu. Pa u stvari glavna poruka je ne boj se, ne izgubi nadu jer Isus Krist je živ. Geslo duhovne obnove je pokaži mi gospodine putove svoje, nauči me svojim stazama. A don Damir, koji s mladim studentima provodi najviše vremena, posvjedočio je da mladi u Hrvatskoj hode gospodnjim putevima. Ja uvijek kažem da su današnji mladi bolji od svojih roditelja. To je moje iskustvo. Bar oni koji meni dolaze, traže Boga, čak sam primijetio kod mnogih od njih, dakle, jedno gađenje prema grijesima njihovih roditelja, pogotovo oni koji dolaze iz rastavljenih obitelja, koji su vidjeli trpe posljedice grijeha. Za mene, mladi su jako dobri, jako dobri, jako su otvoreni. Ja bih čak rekao radikalni su. I sad, ako ta radikalnost ide u krivom smjeru, to je loše, jel? Ali ta radikalnost se može usmjeriti na dobro, a to je evanđelska radikalnost. Tako da, s mene tiče, ja od njih puno učim, jako su dobri. Jer u Svetom pismu Bog uvijek se obraća mladima. Samuel, David, Gospa na kraj krajeva i tako. Tako da, hode, kako ne. Idu u Gospin putem. Prvog dana obnove splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić predvodio je misu za početak nove akademske godine, Dođi duše presveti. Mladima je kazao da gledajući njih i njihov trud kojeg ulažu u brojne humanitarne inicijative na svim razinama, vidi da oni znaju čitati znakove vremena i da svojim sebedarjem ispisuju našu sadašnjost i budućnost. Organizator ovog dobrog posjećenog duhovnog zbivanja je Ured za pastoral mladih, koji uspješno surađuje sa Splitskim studentskim centrom i Sveučilištem u Splitu. Sveučilišta ne smo proizvoditi samo ljude koji imaju znanje, a da nisu ljudi kompletni. Zato ja gledam na ovo kao jedan aspekt duhovnosti na kojem jednako treba raditi kao i na znanju naših studenata. I ja vam ovdje osjećam jednu energiju u kojoj kao da sveučilište zagrli svoje studente koji su došli iz raznih krajeva naše županije i šire i da ih u stvari prigrli i kaže evo ovo je vaš dom, doduše privremeni, ali vaš dom koji ćete u budućnosti uvijek nositi sa sobom. Zbog toga ovakvi događaji predstavljaju za mene ispunjenje nje cjelovitosti sveučilišta kao odgojne institucije. Želim zapravo da studentski centar bude takva ustanova koja ne pruža samo one elementarne, rekli bismo primarne, egzistencijalne potrebe studentima, znači smještaj, hranu. Znači treba i nešto drugo. Kao ravnateljica usput iz studentskog doma, zapravo suočavam se sa studentima koji dolaze iz raznih sredina, i ruralnih, i iz naših otoka, Zagore i Hercegovine, koji njeguju taj jedan duh katolički. I kad dođu u ovaj grad, kad dođu recimo u ovaj kampus u nekakve zidine, otuđeni i od svojih roditelja i od svojih prijatelja, rodbine, mislim da se ta djeca gube. Oni su otišli od kuće, možda su prekinuli taj jedan nit te svoje duhovnosti i vjere i mislim da im je tako nešto potrebno ovdje. Da bi ispunili tu potrebu, osim brojnih događanja duhovnog karaktera, u prostorijama kampusa studentima je na raspolaganju i kapelica Blaženog Ivana Mesca, gdje svake nedjelje povjerenik za mlade don Mihael Prović za njih drži svetu misu. Duhovna obnova uz predavanja i svakodnevno misno slavlje obogaćena je i koncertom duhovne glazbe. Yeah,